Poštovani gledatelji, lijep vam pozdrav. Pratite vijesti Vinkovačke televizije. Održana je posljednja ovogodišnja sjednica Gospodarsko-socijalnog vijeća. Između ostaloga, podnesen je izvještaj o radu u 2011. godini, a ova godina je, unatoč problemima uzrokovanim recesijom, prema riječima župana i predsjednika GSV-a Bože Galića, bila uspješna barem kada je riječ o radu Gospodarsko-socijalnog vijeća. Naime, program rada za godinu na isteku, odnosno sve zacrtano je i odrađeno. Na posljednjoj sjednici Gospodarsko-socijalnog vijeća najavljeno je da će i u narednoj godini s partnerima, sindikatima i gospodarstvenicima nastaviti aktivno raditi u rješavanju aktualnih problema. Dosta tih aktivnosti zacrtanih smo odradili, a mislim da smo i dali malo svoj doprinos u partnerstvu i u dijalogu kada je u pitanju rad Gospodarsko-socijalnog vijeća i razgovori gospodarstvenika sa sindikatima, a bilo je dosta problema. U toj godini u komunalnu infrastrukturu grada na Savi uloženo je oko 22 milijuna kuna. Upravo o programu gradnje objekata komunalne infrastrukture za aktualnu godinu govora je bilo na posljednjoj ovogodišnjoj sjednici Gradskog vijeća Županje. Županjski vijećnici raspravljali su i o sredstvima koja su u proračunu za iduću godinu vrijednom oko 30 milijuna kuna predviđena za gradske udruge. Na popisu ih je 34 za koje je predviđeno 100 tisuća kuna. 8 puta više sredstava osigurano je u gradskoj blagajni iduće godine za program javnih potreba u sportu. Ispada smo došli na 2005. što se tiče izvornih prihoda. Međutim, to nije razlog da mi naše udruge kojih ima u gradu 86 ugasimo, odnosno da im da manje sredstava. Biće manje sredstava, međutim, ja se nadam da ćemo vis-a-vis ovih stvari koje sam naveo 2012. godine, da će biti bolje, da će biti više sredstava i da ćemo mi našim udrugama omogućiti sredstva koje su predviđena, pa i povećati. A i dalje ostajemo u Županji gdje je postavljena jedinstvena izložba. Riječ je o izložbi starih televizora. Kako su izgledali nekada te što je njihova pojava sve podrazumijevala u društvu sredinom prošlog stoljeća, doznaćete pogledate li izložbu postavljenu u prostorijama Galerije likovne udruge Županja. Pa ljudi dolaze, prvo ne znaju da to uopće postoji, ljudi se čude, vrlo im je neobično. Zanimljivo je da dolaze recimo učenici srednje škole pa i osnovne i mi se nadamo da će ova izložba biti tamo negdje sredinom siječnja postavljena, tako da mogu svi da vide. Dolaze ljudi, gledaju sa zanimljivosti. U nastavku vijesti iz sporta u košarkaškom domu Lenije odigran je turnir limača, odnosno mladih košarkaša rođenih 2000. i mlađih. Na poziv organizatora košarkaškog kluba Vinkovci odazvala su se tri kluba. Uz Borovo i Ilok, međunarodni predznak turniru, dali su mladi igrači košarkaškog kluba Brčko Distrikt. Rezultat je na ovom natjecanju bio u drugom planu jer sudionici tek prave prve košarkaške korake. Svaka utakmica je milimetar bolje i uvijek svako od te djece o sebi samo i o svojoj igri uvijek se malo poboljšava. Znači, sve je to u njihovom nekom razvoju bitna karika, jedna od stotine utakmica koje će igrat i svaki put će se sve manje, više i više popravljati i onda ćemo ono za 3-4 godine imati djecu koja će znati igrati košarku. Još samo o vremenu, potpuno je oblačno i hladno s temperaturom koja se sredinom dana kretala oko nule. Sutra će biti umjereno i znatno oblačno, prije podne i maglovito. Najniža jutarnja temperatura zraka od -6 do -1, a najviša dnevna od 0 do 5 stupnjeva. Toliko u vijestima, poštovani gledatelji, ugodan vam nastavak dana uz program Vinkovačke televizije. Lijep pozdrav!